U ovaj dugačak dnevni prostor trebamo smjestiti sve jedinice koje on inače objedinjuje. Kuhinju, blagovaonicu i naravno dnevni boravak. Prvo na redu je uređenje kuhinje koji ćemo smjestiti u prostor omeđen zidovima s 3 strane. Klijenti nemaju puno zahtjeva, ali žele izbjeći gornji element. Što se samog izgleda tiče, želja im je malo hrabriji izgled koji uključuje dekor mramora i zlatne detalje. Nakon izmjere, vrijeme je da napravimo tlocrtno rješenje. Prostor ima manje od 5 kvadrata, no budući da je otvoren prema ostatku ovog dijela stana, neće biti skučen. Kuhinjske elemente smjestit ćemo naravno na sva 3 zida. Uvažili smo želju klijenta pa ćemo u potpunosti izbaciti gornje elemente. Da bi ipak osigurali sve što je potrebno jednoj kuhinji, ubacit ćemo jedan visoki element koji će se protezati najkraćom stranom. Potrebno je bilo zadovoljiti i estetski dio. Klijenti su pristali na diskretan dekor mramora, a fronte elemenata predložili smo u sivom tonu. Da bi pogled iz ostatka dnevnog prostora bio što čišći, bočnu stranicu visokog elementa obući ćemo u ogledalo. Kada biram dekor mramora na ovako velikim površinama kao ovdje i kada uz to još želim uskladiti radnu ploču i zidnu oblogu, odabir jako često padne na laminan. Isti materijal, ali u drugom dekoru koristit ćemo i za blagovaonski stol. Što se tiče fronti, ići ćemo sa malo tamnijom nijansom. Iako je prva ideja bila da idemo s blagim ukladama, ipak smo se odlučili za fronte s integriranom J-pull ručkom. Pripremni radovi su gotovi i vrijeme je da na scenu stupe stolari. Bijeli korpusi s vanjske strane kantirani su u boju fronti. Na taj način dobit ćemo ujednačen izgled kuhinje. Znam da su jedna od posljednjih vaših noviteta, naravno i J-pull ručkice koje smo mi logično već ugradili, jel tako? Sve novitete mi imamo prvi. Kao i uvijek, ne? J-pull ručkice su, naziv je došao od slova J, izgledaju poput slova J, tako su profilirane. Znači radi se o ploči Mediapana koja je prevučena folijom, najčešće su sad te folije u mat boji, jer su takvi trendovi, i one se režu na mjeru i laserskim kantiranjem, laserskom obradom dobivamo jednu kompletnu cjelinu. Ono što ti je meni super baš što je minimalno vidljivo i što bez problema, znači s noktima možeš otvarati, zatvarati. Da, izgleda jako čisto i jednostavno. To je meni najvažnije. Da. Budući da klijenti vole modernu klasiku, nekoliko elemenata kojima je to naglašeno. Uz ostalo tu su štukature na zidovima, ali i visoko tapecirano uzglavlje, kao i detalji poput rasvjete. U istom materijalu od kojeg je radna ploča, po mjeri smo napravili i stol, a spajanjem laminama na gerung dobili smo čiste prijelaze. I ovaj zanimljivi projekt je iza nas. Ako usporedimo s vizualizacijama, razlikuje se tek u detaljima, a poštovali smo sve klijentove zahtjeve. Izbjegavanjem visećih elemenata, pogled iz ostatka stana je čist, a to je upravo ono što su vlasnici željeli. U ovom projektu možemo istaknuti nišu u kojoj mogu stajati aparati ili kuhinjske potrepštine koje koristimo svakodnevno i koje nam uvijek trebaju biti pri ruci.